Pozdrav, ja sam ponovo Šabuka, dobrodošli u novi video koji se nadovezuje na onaj prethodni video. Znači, ljudi moji, svi znate da smo prije možda 2 dana izbacili klip da idemo skinuti nebo. I skinuli smo nebo, vidjeli ste video kako to izgleda bez neba, kako se vide oni svi šarafi, kako je sve to haos ludilo, pička ludilo. Naravno, zamolit ću vas da lupite jedan like na ovaj video, da se pretplatite na kanal ako niste i da uživate u dosta dobrom kontentu na kanalu. Ljudi moji, znači sinoć, šta je juče bila? Juče je bila četvrtak, negdje oko, vjerovali ili ne, 11:30 sam stavljao nebo, išao kod majstora navečer da stavimo nebo. Iz razloga što je već dan, 2 se pokušavam uganjati, on ima neke obaveze, ja radim od 4 do ponoći pa ne mogu, a on ne može prije podne i onda ne možemo da se ugagulimo, pa smo se dogovorili sinoć da se nađemo u 11:30 dole u njegovoj radioni da to završimo. I ljudi moji, završili smo, ispalo je savršeno, želim da se zahvalim Taretu na odličnom poslu koji je odradio, na savršenom nebu. Zaista sam prezadovoljan, nisam očekivao da će ovako dobro ispast. Naravno, mislim, dobro ispast, logično, ako neko dobro odradi posao da će dobro ispast. Tako da, ljudi moji, ovim smo i završili nebo. Sad ću vam pokazati, znači, detaljno kako to izgleda. S obzirom, malo ste vidjeli na početku videa onaj mali teasing kad smo prilazili auto, ali sad ćete vidjeti malo detaljnije. Znači, i naravno sve se to fino uklopilo, čak i ovo što smo oprali se savršeno uklopilo. Pa ću vam sad pokazati. Znate da je ovdje bilo, ako niste gledali prethodni video jer su ova 2 klipa povezana, ovdje je bilo žice, kablovi, strujne instalacije od auta. Znači, vidite, sad je tu plastika vraćena i naravno oprali smo je da se uklapa u nebo. Kao što možete ovdje vidjeti, ovo izgleda zaista prelijepo. Ja ću se potruditi da vam radi svjetlosti to sve fino snimim, da sve vidite. Radi ova sjelca, trebala bar da radi, evo ga vidite. Uglavnom, zaista, evo i onaj tamo štok kako izgleda. Znači, uradili smo stvarno, prelijepo je sad ispalo, izgleda, što bi se reklo, baš onako kako bi trebalo da izgleda, jebi ga, jedno nebo koje je kvalitetno odrađeno. Znači, kao što možete vidjeti ovdje, savršeno stoji, super se uklopilo, znate svi da je nebo naše visilo, imali smo tih nekih problema, tako smo i kupili auto, evo nazad vidite kako to izgleda. Znači, top. Eto. Sad se vidimo u nastavku da vam ispričam još neke stvari. Kako što sam vam pokazao nebo i kako je to ispalo, želim da pređem sad na stvar sa svjetlima. Znači, svi znate da smo nedavno kupili LED sjelce prije nego što smo polirali farove. Međutim, moram priznati ovako otvoreno, iskreno, da te LED sjelce su, koje sam ja uzeo, nisam znao, nisam se razumio, su jedno obično smeće. Tako da momak neki je pisao isto na taj video da te C6 sjelce su zapravo stvarno smeće i jesu, priznajem. Naime, ja sam uzeo C6 sjelcu, H4 model za moja svjetla, tako su mi rekli da može, da ta mogu. I šta se desilo? Desilo se da nakon 5 dana mi je desna sjelca crkla, odnosno prestala da radi. I jednostavno, sad ću da idem na reklamaciju, ja se nadam da će im reklamirati, ali neću vraćati ta svjetla nazad u vozilo, već ću te sjelce ostaviti u gepek da imam za rezervu u slučaju u opremi što kažu da trebaju biti sjelce. Ako mi crkne slučajno ova žuta, da mogu zamijeniti privremeno da imam jedne rezervne sjelce. Šta je razlog? Između ostalog, naravno, hoću da kupim one koje mi je taj momak rekao, ne mogu se sad sjetiti. Uglavnom, one koštaju oko 90 maraka par, znači baš su dobre LED sjelce. Proguglao sam na internetu, to sam trebao da uradim prije nego sam kupio ove prve sjelce, ali nema veze, nisu bile ove prve puno para, 25 maraka su bile, niđe veze, tako da to nije neka lova, ali proguglao sam i svi govore da su top, nešto 450, nešto sa SH, ne mogu se sjetiti stvarno sad naziva.
Uglavnom, top su sjelce i jesu skupe, 90 maraka koštaju dvije sjelce, ali imaju jako veliku dugotrajnost i imaju jako dobru osvjetljavanje puta. E sad, da se vratimo na to što sam htio reći vezano za ove sjelce C6, da i vi znate da se ne zaliječete, jer imate po Facebook grupama svugdje da se akcija pravi 23, 24 marke sjelce, C6, LED, pardon. Ljudi moji, nemojte to kupovat, to može da radi, a i ne mora da radi. Ja sam 2 puta imao te sjelce, kupio sam auto s tim sjelcama i crkle su mi nakon mjesec dana, pa sam vratio žuta svjetla i onda sam kupio ponovo, ajde rekao da eto, budu LED jer sređujemo auto, međutim opet mi je crkla nakon 5 dana. Znači, još da vam kažem jednu stvar. Ne kažem da te C6 sjelce nisu dobre za neko privremeno korištenje ukoliko želite LED svjetla, ali potražite neke kvalitetnije opcije. Ne morate ovu varijantu 90 maraka 2 para, ali ima sigurno nekih među rangova koji su bolje od tih C6, ja se stvarno ne razumijem, ali evo rekao mi je momak, savjetovao me momak da pogledao sam review na internetu i stvarno su svi prezadovoljni. Tako da u narednom periodu ćemo odvojiti 90 maraka da kupimo te dvije sjelce i to ću vas isto obavijest kad bude došlo vrijeme, a dotad ćemo ostaviti ova trenutno žuta svjetla. Ostavio sam LED pozicije, znači LED pozicije su i dalje tu, tako da njih nisam mijenjao. Imamo žuta svjetla, imamo maglenke. Hoću još nešto da vam kažem. Ove C6 sjelce koje sam imao, nisam bio zadovoljan koliko osvjetljavaju. To mi se desilo kad sam kupio auto, kad nisam znao koje su sjelce unutra. Isto tako, znači, kada upalite svjetla, nema nikakvu smjernicu, raspršuje svjetlost i ne osvjetljava dovoljno. I ono što me najviše iznenadilo, kad upalite duga svjetla, apsolutno ko da i niste upali. Znači, bukvalno, ako imate dvije linije od LED normalnih ovih C6 svjetala, kad upalite duga, samo se ta praznina između te dvije linije popuni svjetlom i to je to. Ne dobijete ništa dalju osvjetljenje, niti ništa jače osvjetljenje, što bi kod dugih svjetala po pravilu trebalo. Dok kod žutih svjetala je stvarno duga su brutalno dobra i ova normalna puno bolje osvjetljavaju. Hoću da kažem, odnosi se na ove C6, znači bolja su žuta svjetla, bolje ćete osvijetliti s dugim svjetlima i kratkim nego sa ovim C6 ledicama. Naravno, ako kupite ove kvalitetnije ledice, sigurno ćete dobiti puno bolje performanse, ako ne i najbolje. Tako da hoću da vam kažem to, znači stvarno sam se zaletio, ali 25 maraka imam ih u gepeku, sad stoje za rezervu. Ali u narednom periodu, možda u narednih 15-20 dana, pošto sad hoću multimediju da nabavim za auto, to mi je sad prioritet, ćemo odvojiti tu lovu i kupit ćemo i te sjelce. Znači, riješili smo novi akumulator, stavili smo Hugelov akumulator, zatamnili smo stakla, ispolirali smo farove, napravili smo nebo. Sad ćemo baciti multimediju, zamijenit ćemo i te skupe sjelce. Ljudi moji, napredujemo lagano, onako po našem ukusu sređujemo vozilo. Tako da to su te neke informacije koje sam htio s vama da podijelim, da znate. Uglavnom, kad nabavim te skupe sjelce, obaviješću vas pod obavezno. A mi se već vidimo u narednom videu ponovo, kao što ste navikli, dostave po Sarajevu, klipovi po sat vremena i naravno dobro ćemo se družiti, a do tada nadam se da vam se sviđa moje nebo i naravno vidimo se u narednom klipu. Ćao!